Sada možeš čitati slova. Pa hajde da čitamo stvarne korejske riječi. Svaka riječ je samo građevni blokovi koje već znaš i sada znače nešto što možeš zamisliti. Pročitaj ovu riječ. 우유, Znači mlijeko. Upravo si je pročitao sam. Pročitaj ovu riječ. 바나나, Znači banana. Upravo si je pročitao sam. Pročitaj ovu riječ. 나무, Znači drvo. Upravo si je pročitao sam. Pročitaj ovu riječ. 모자, Znači šešir. Upravo si je pročitao sam. Pročitaj ovu riječ. 오리, Znači patka. Upravo si je pročitao sam. Pročitaj ovu riječ. 가방, Znači torba. Upravo si je pročitao sam. Nevjerojatno. Upravo si pročitao 6 stvarnih korejskih riječi i znaš što znače. Sada čitaš korejski. Nastavi. Idi na korean.via.com za besplatnu vježbu. Link je ispod.